Sjednica Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora održana je u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače. Prema Ljubićevim riječima, uloga Glavnog vijeća i HNS-a jest da supstituira hrvatski deficit u Bosni i Hercegovini te igra ulogu hrvatskog entiteta. Odluka današnjeg Glavnog vijeća da ćemo, pored rada u odjelima, kroz odjele Glavnog vijeća, koji je sada, za razliku od prijašnjeg perioda, doživio jedan veliki dinamizam, pored rada kroz sjednice Glavnog vijeća, gdje su zastupljeni voditelji odjela, mi ćemo u budućnosti prakticirati proširene sjednice Glavnog vijeća, gdje će sudjelovati svi članovi Hrvatskog narodnog sabora u izvršnoj vlasti, u Vladi Federacije i u Vijeću ministara. Jedan od ciljeva HNS-a jest mijenjanje ustavno-pravnog okvira Bosne i Hercegovine. Do mjere ili do razine kada ćemo biti pravedan, odnosno na njegova tri naroda, koherentan i racionalan, koji će Bosnu i Hercegovinu učiniti naravno prosperitetnom i sposobnom za evropske integracije. Najvažnija stvar o kojoj je na sjednici raspravljano tiče se Bosne i Hercegovine kao pravne države. Poznato je naime da OSC želi napraviti analizu rada tužiteljstva. Hrvatski narodni sabor, naravno njegovo Glavno vijeće, snažno podržava OSC da se napravi jedna cjelovita analiza i ni na koji način ne smatramo to uplitanjem, odnosno narušavanjem samostalnosti pravosuđa. Na sjednici je raspravljano i o vanjskoj politici Bosne i Hercegovine, kulturi, obrazovanju te odnosu sa susjednim državama.